Nakon svih stiže i monografija 5. gardijske brigade. U presici s Biljanom Pavlović, brigadiri Mijo Kožić i Petar Matanović pozivaju sve sokolove, ma gdje god bili, da se i same uključe u izradu ove knjige, koja će prikazati svojevrsnu kronologiju od ustrojavanja brigade, ratnog puta, do završetka rata i u konačnici biti podsjetnik na ljude i događaje koji su obilježili noviju hrvatsku povijest. Dobro vam večer, dobro nam došli. Pozdravljam vas poštovani gledatelji i u ovoj 25. sezoni Presice. Želim vam dobrodošlicu. Tema možda vam se čini onako malo, pa zašto sada predstavljamo izradu neke monografije i to po prvi puta, ali vidjet ćete, vrlo je zanimljiva, vrlo je opširna. Iako su druge gardijske brigade ovo sve prošle, ostanite s nama do kraja emisije, bit će vrlo zanimljivo. Gospodine Kožiću, dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Gospodine Matanoviću, dobro večer i vama, dobrodošli. Dobro večer, gospođo. Drago mi da ste nas pozvali i da možemo pojasniti neke stvari u izradi monografije 5. gardijske brigade. Svakako. Vi ste još uvijek i djelatne osobe, vojne djelatne osobe. Prema tome, vjerujem da emocije zapravo su cijelo vrijeme tu. Zašto, gospodine Kožiću, toliko sada govorimo o izradi neke monografije? Uvodno sam već rekla da su ostale brigade i dobile monografiju, jedino 5. još nema. U vremenu od 2008. do 2012. godine sve druge gardijske brigade su izrađivale svoje monografije. Izrađena je monografija 1. gardijske brigade Tigrovi, 2. gardijske brigade Gromovi, 3. gardijske brigade Kune, 4. gardijske brigade Pauci, 7. gardijske brigade Pume, 9. gardijske brigade Vukovi, te su izrađene i brigade i monografije Rakitije i Hrvatski gardijski zbor, odnosno Hrvatski gardijski zdrug. U sve te monografije koje su izrađene navedenih godina, da bi se zaokružila edicija monografija gardijskih brigada, preostalo je izraditi još monografiju 5. gardijske brigade Slavonskih sokolova. Znači, sokolovi još jedini, evo, nemaju monografiju. Je li to sada pri izradi u određenom smislu možda prednost? Možda se mogu neki nedostaci, možda su se uvidjeli tijekom rada? Da. Imali smo prigode razgovarati sa ekipom i sa timovima koji su izrađivali od 2008. do 2012. njihove monografije. Ukazali su nam na neke njihove propuste, slabosti koje su imali, nešto što možda nisu u sveobuhvatnom pristupu prikazali u monografiji. Nama je njihovo iskustvo itekako vrijedno i mi ćemo paziti da imamo otklanjanje nedostataka za sve ono što su nam naši kolege koji su radili prethodne monografije ukazali na to. Evo, da mi pokušamo otkloniti nedostatke s kojima su se oni suočili u svome radu. Vjerujem, gospodinu Matanoviću, da je izrada monografije za vas koji ste i bili pripadnici 5. gardijske brigade doista jedna zahtjevna zadaća, ali koju srcem radite. U čemu je zapravo značenje jedne takve knjige? Evo, mogu reći knjige, a onda u tome leži i odgovor zašto mi uopće predstavljamo nekakav projektni plan. Prije svega, cilj ove monografije je da se sadrži uspomena na sve naše poginule pripadnike 5. gardijske brigade, jer je 5. gardijska brigada prošla ratišta od Dunava do Prevlake. I to nam je prvenstveni cilj, očuvati sjećanje na naše poginule pripadnike i da se određene stvari koje se pričaju o 5. gardijskoj brigadi isprave. Jer i u medijskom prostoru ima jako puno stvari koje o 5. gardijskoj brigadi ne stoje. I ovo nam je jedinstvena prilika da ispravimo sve ono što se ne priča na ispravan način o 5. gardijskoj brigadi. Dakle, želja je prikazati istinu kao i ostalom kod drugih, jer, gospodine Kožiću, odlukom ministra obrane tadašnjega, naravno prenosi se i dalje, i su zapravo je rađena ova edicija i iza toga stoji Ministarstvo obrane, je li tako? Da, odlukom ministra obrane, gospodina Marija Banožića, pokrenuta je izrada ove monografije, da je osnovan stručni tim za izradu monografije,
koji je dobio zadaću ne samo da u monografiji 5. brigade govori samo o 5. gardijskoj brigadi, jer 5. gardijska brigada je nasljednica 204. brigade vukovarskih veterana i 204. A brigade. Tako da ćemo mi u monografiji 5. gardijske brigade prikazati istočno slavonsko bojište, prikazati prethodnicu nastanka 5. gardijske brigade kroz vukovarske veterane i obraditi kompletno ratno vrijeme i ratni put 5. gardijske brigade, ali se dotaknuti i određenih borbenih zadaća koje je brigada imala nakon službenog završetka Domovinskog rata. I sada ono zašto mi govorimo unaprijed o monografiji, upravo zbog toga da bismo informirali javnost da su vam potrebni podaci, da su vam potrebna svjedočanstva, da uključite sve pripadnike koji imaju želju, je li tako, koji imaju na kraju krajeva nekakav dokazni materijal i svjedočanstva nekakva da mogu biti dionici ovoga projekta. Da, nakon donesene odluke ministra obrane donesena je zapovjed načelnika glavnog stožera admirala Roberta Hranja. U našim planskim aktivnostima za izradu monografije održavamo i mjesečne sastanke u gradu Vinkovcima sa ratnim zapovjedništvom 5. gardijske brigade i sa ratnim zapovjednicima. Želimo u izradi monografije da kompletno ratno zapovjedništvo, ratni zapovjednici i svi ostali ratni pripadnici 5. gardijske brigade mogu dati svoj osobni doprinos, mogu sudjelovati u izradi monografije, prikupljanje materijala, fotografija iz toga vremena, ali i da dadu određene izjave i osobna svjedočanstva iz toga vremena. Ova naša monografija želim da bude proizvod svih nas. Njena izrada je javna, transparentna i svima koji žele sudjelovati mogu nam se priključiti, mogu se uključiti i mogu svojim sjećanjem iz toga vremena ili bilo kakvim artefaktima koje imaju dati stručnom timu za izradu monografije gdje ćemo mi na našoj razini pregledati i želimo reći svima ovo je monografija svih nas i otvoreni smo za suradnju sa svima da svi mogu sudjelovati i da svi možemo imati monografiju koja će biti na ponos, čast i diku svima nama koji smo bili ratni pripadnici Slavonskih Sokolova. Da. Znači, valja nam reći da je izrada monografije točno propisana, postoji projektni plan, dakle, točan slijed, sve je zadano, da tako kažem, a naravno u cilju što točnije informiranosti. Zbog edicije monografija gardijskih brigada koje su rađene od 2008. do 2012. i mi smo imali isti sadržaj u pripremi za našu monografiju, ali smo i dopunili određene točke sadržaja s onima što su nam ukazali naši prethodnici, što oni nisu sveobuhvatno pripremili, odradili, a to je jedan ovoga elemenat kulture sjećanja, gdje želimo da se zna gdje se obilježavaju obljetnice, gdje imamo komemoracije i na koji način postoji spomen u javnom prostoru na 5. gardijsku brigadu na naše Slavonske Sokolove. Koje područje i koje je zapravo razdoblje obuhvaćeno ovom monografijom? Točno se zna od osnutka naravno do... Razdoblje koje je obuhvaćeno ovom monografijom je od osnutka 204. brigade vukovarskih veterana u 1992. godini, razdoblje 204. A brigade vukovarskih veterana koja je osnovana 5. lipnja 1992. godine, kada je ta ista brigada 28. rujna 1992. godine odlukom ministra obrane Gojka Šuška preimenovana u 5. A gardijsku brigadu. I do završetka Domovinskog rata plus dvije borbene zadaće koje je brigada imala nakon službenog završetka Domovinskog rata 30. lipnja 1992. godine, riječ je o 96. godine, odnosno aktivnosti borbene zadaće koje smo imali u 1997. i 1998. godini.
Na kraju, bile, možemo odmah reći sada. Tako da, je. Možemo reći da je to bila akcija Vlak, kada je 5. gardijska brigada imala borbeno osiguranje, kada je prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Vlako Franjo Tuđman, išao za Vukovar. I druga je bila kada smo bili na borbenoj zadaći, na Prevlaci i kada smo radili osiguranje južnih granica Republike Hrvatske. To je bila operacija Sokol 98 kada smo osiguravali Prevlaku. S obzirom da ste vas dvojica, vi ste čelnik, vi ste član evo, ovako jednog sveobuhvatnog tima. Vi ste rekli da su uključeni svi ratni zapovjednici. Kako, na koji način se mogu uključiti i ostali pripadnici brigade o kojima smo malo prije govorili da žele i mogu dati doprinos? Svaki mjesec imamo mjesečno okupljanje sa ratnim pripadnicima. Tada udruga veterana 5. gardijske brigade na svojim društvenim mrežama i na svojim stranicama objavi kada je okupljanje. I tada svi koji su zainteresirani uz ratno zapovjedništvo i ratne zapovjednike mogu doći u veliku gradsku vijećnicu grada Vinkovaca, što sada evo želimo izraziti i zahvalnost gradonačelniku Vinkovaca, jer nam omogućava jedan puta mjesečno da se okupimo i u velikoj gradskoj vijećnici grada Vinkovaca okupimo ratne pripadnike gdje razgovaramo o onome što smo do sad napravili, prikupljamo materijale, provodimo istraživanja, ali i dajemo određene korake što ćemo napraviti u sljedećem narednom razdoblju i što očekujemo svih njih kako da nam pomognu sa daljnjim istraživanjem, prikupljanjem materijala, pisanjem povjesnica postrojbi i prikupljanjem ostale dokumentacije i fotografija koji nam mogu biti korisni i itekako su nam potrebi da bismo imali što više svjedočanstava iz toga vremena da bi naša monografija bila što kvalitetnije pripremljena. Imate već datume za sljedeće sastanke? Kada se prikupi određena količina materijala, kada zapovjednici na svojim razinama bojnih prisluženih postrojbi odrade pisanje povjesnica, kad se prikupi određena količina fotografija i ostalih dokumenata koji su potrebni u izradi ove monografije, svaki mjesec organiziram. Evo, svaki puta na mjesečnom sastanku i na mjesečnom okupljanju najavimo sljedeće kada će biti i zamolimo udrugu veterana da taj datum stavi i na društvene mreže i na svoje web stranice da bi svi oni koji su bili ratni pripadnici 5. gardijske brigade, a prate društvene mreže i rad udruge Slavonskih Sokolova, mogli biti informirani, otvoreni za sve, ulaz dozvoljen svima, kao što sam malo prije rekao, javno, transparentno, svima dostupno, monografija svih nas, gdje svi koji žele mogu iskazati osobni interes i dati svoje osobno svjedočanstvo ili pomoć onako kako oni misle da može i njihovo svjedočanstvo biti zabilježeno u ovoj monografiji. Gospodine Matanoviću, ima nekoliko osjetljivih tema koji su vezani uz ovo, a to je prije svega naravno popis poginulih, nestalih, ranjenih, pa i popis pripadnika. Posebice to znamo u vrijeme nastajanja same brigade, gdje se tko našao, kad je tko pristupio brigadi. Sve, ipak je to bilo ratno doba i sama vojska je nastajala u tom nekom ratnom okruženju. Tako je. Nama je jedan od najvećih problema ažurirati točan popis poginulih pripadnika 5. gardijske brigade. 5. gardijska brigada ima 89 poginulih pripadnika. Od tih 89, 58 je poginulo na borbenim zadaćama. Ostali pripadnici su stradali u drugim okolnostima. Da li je to prometna nesreća, da li su si sami oduzeli život ili nekim nesretnim slučajem. Međutim, mi imamo jako osjetljivu temu jer neki pripadnici koji su bili pripadnici primjerice 80. bojne iz Nove Gradiške u trenutku stradavanja oni su bili službeno pripadnici 5. brigade, a stradali su u operaciji Bljesak. I oni se nalaze na popisu 5. gardijske brigade, a ne 80. bojne iz Nove Gradiške. Tako da treba biti izuzetno osjetljiv u ažuriranju tog popisa. Mi smo pri kraju.
imamo samo nekoliko imena koja su nam, da tako kažem, sporna, ali konačni popis je od 89 poginulih pripadnika. Mi nemamo ni jednog nestalog pripadnika iz Domovinskog rata, jer nestali pripadnici 5. gardijske brigade koji su bili nestali u Domovinskom ratu, svi su pronađeni, ekshumirani, identificirani i sahranjeni. Tako da mi srećom nemamo nestalih pripadnika. Da. Vrlo je zahtjevno. Vi ste sad spomenuli Novu Gradišku. Inače, specifičnosti ove brigade koju možda još jedino Tigrovi imaju ili ne znam, preklapanje to prostorno, geografsko sa 3. gardijskom, jel tako? Znači, od Nove Gradiške, Broda, Vinkovci, Đakovo, Županja, ne znam, Našice, hoću još nekog izostaviti. Dakle, područje je stvarno, ajmo reći nekako Slavonija, isprepleteno je sa 3. gardijskom. Ako uzmemo u obzir vrijeme ustrojavanja 5. gardijske brigade, odluka vrhovništva je bila da se 5. gardijska brigada prvenstveno orijentira na rijeku Savu. Tako da smo mi imali postrojbe od Županje do Nove Gradiške. I mi smo pokrivali bojište istočne Slavonije, ali i bojište zapadne Slavonije. I pokrivali smo rijeku Savu. U tom području je bila i jedna bojna 3. gardijske brigade u Slavonskom Brodu, Brodske kobre. Mi smo u Đakovu imali topničko-raketni divizion i oklopnu bojnu, gdje je bila smještena i oklopna bojna i topničko-raketni divizion 3. gardijske brigade. Nama je posebno drago zbog naših prijatelja iz 3. gardijske brigade, jer u ustroj 5. gardijske je ušla kompletna bojna Vinkovačka iz 3. gardijske brigade. Znači, druga bojna 3. je postala druga bojna 5. brigade. I isto tako, satnija iz Nove Gradiške 3. brigade je prešla u 4. bojnu 5. gardijske brigade. Tako da mi s našim prijateljima Kunama imamo izuzetnu suradnju i u Domovinskom ratu i nakon Domovinskog rata. Da, to je sasvim normalno i sasvim je za očekivati, ali naravno sve to daje na složenosti kod ovakvih situacija gdje ste vi sada naveli. Možda je manje poznato javnosti da zapravo jedan, nažalost, poginuli pripadnik 5. gardijske brigade je zapravo stradao u oslobađanju Vukovara. Ovo možda nije baš uobičajen termin reći oslobađanje Vukovara, ali on u vojnom terminologiji postoji, je li tako? Tako je, gospođo. Nama je posebna jedna tema osjetljiva i za razgovor što u javnom prostoru ne postoji podatak da je vrhovništvo odlučilo osloboditi istočnu Slavoniju. Svi planovi su bili gotovi. Hrvatska vojska je bila spremna osloboditi istočnu Slavoniju. Mudrom odlukom vrhovništva i potpisivanjem Erdutskog sporazuma izbjegnuta je vojna operacija oslobađanja Vukovara. Međutim, 5. gardijska brigada i ostale postrojbe Hrvatske vojske izvršile su sve pripreme za provedbu te akcije. U pripremi za oslobađanje Vukovara poginuo je posljednji pripadnik Hrvatske vojske u borbenoj zadaći. To je narednik Vinko Pinjuh, koji je poginuo prilikom izviđanja neprijateljskih položaja u pripremi za provedbu te operacije. Vinko Pinjuh je poginuo 10. studenog 1995. godine. Javnosti je poznato da su pobunjeni Srbi potpisali Erdutski sporazum 12. studenog. I mi možemo reći u 5. gardijskoj brigadi da je žrtva Vinka Pinjuha doprinijela da pobunjeni Srbi shvate svu ozbiljnost situacije i da u zadnjem trenutku potpišu sporazum i da krene mirna reintegracija. Nakon potpisivanja sporazuma, 5. gardijska brigada i dalje ostavlja na prvoj crti bojišta, jer mi smo i dalje držali crtu u istočnoj Slavoniji. I imali smo dvije operacije koje ćemo spomenuti u monografiji, jer ostale gardijske brigade, njima je službeno rat završio, ali 5. i 3. gardijskoj brigadi, da budemo precizniji, da ostaju i dalje u istočnoj Slavoniji do 98. do završetka mirne reintegracije.
Peta, Sokolovi su stvarno brigada koja je posebna po mnogo čemu. Sjećam se kad je bila sada 30. obljetnica da je general Živko Budimir rekao da je to jedina gardijska brigada Hrvatske vojske koja je cijelo vrijeme rata imala 100% bojnu popunjenost. Je li to točno? Mislim, znam da se o brojkama o brigada posebice u ratu ne govori, ali ovo je nešto što je... Personalna spremnost brigade je uvijek bila na najvišoj mogućoj razini. Zato smo zbog takve personalne spremnosti imali zadaće koje su bile od istočno-slavonskog bojišta pa do same Prevlake i tamo gdje je bilo potrebno zaštititi interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I možemo sa ponosom reći da uz Tigrove koji su bili od Iloka do Prevlake, da i peta gardijska brigada također bila od istočno-slavonskog bojišta do Prevlake i tamo gdje je bilo potrebno zaštititi interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a to smo mogli zato što smo imali visoki postotak personalne spremnosti koji je zadovoljavao sve uvjete da možemo imati borbenu spremnost sa ljudstvom, opremom, obukom, ispravnom tehnikom i da možemo biti angažirani na svim ratištima gdje se to od nas tražilo. A ova monografija će biti naš put pobjednika, jer gdje god smo bili, mora se znati da peta gardijska brigada ni na jednom ratištu se nije povukla i nema ni jednu izgubljenu bitku u Domovinskom ratu. Kad razgovaramo s pripadnicima pete, kad spominju možda neke teške terene... Mi smo imali izuzetno težak teren u zimskim uvjetima u operaciji Zima 94. A dobro. Kao što je moj kolega brigadir Kožić rekao za naše terene i našu personalnu popunjenost. Peta gardijska brigada je organizirala smjene unutar svojih postrojbi i mijenjala svoje postrojbe na svim bojištima gdje se nalazila. Ostale gardijske brigade, uz dužno štovanje, su se mijenjale međusobno. To je slučaj sa 4. i 7. gardijskom brigadom koji se mijenjale na Dinari. A peta gardijska brigada je neprekidno 63 dana boravila na Goliji i na planini Staretini na Livanskom bojištu. Na Livanskom bojištu u izuzetno teškim uvjetima, na minus 30, peta gardijska brigada je neprekidno ostala 63 dana. Činjenica je da je u petoj gardijskoj brigadi da se sručila lavina na položaj pete gardijske brigade. U toj lavini su poginula 3 pripadnika druge bojne pete gardijske brigade iz Našica. Znači 15.1.1995. godine 3 pripadnika druge bojne su poginule pod snježnom lavinom. U toj lavini čak je jedan pripadnik te druge bojne preživio. I on je izravni svjedok izuzetno teškoće tog terena na kojem su se nalazili. Spomenike na Kupreškom polju pripadnicima 204. brigade. 204. brigade je prethodnica 5. gardijske. Ono što sam zaboravio spomenuti, vojna pošta 3132 je odlukom ministra obrane Gojka Šuška dodijeljena 204. brigadi. Preimenovanjem 204. brigade u 5. gardijsku brigadu ostala je ista vojna pošta 3132. Tako da će naša monografija obuhvatiti cijelo vrijeme trajanja vojne pošte 3132 i da spomenik poginulim pripadnicima 204. brigade vukovarskih veterana koji su bili na Kupreškoj visoravni također će biti slika koja će imati svoje mjesto u našoj monografiji. Da, jer to je na kraju krajeva, to su temelji pete. Tako gardijske. Je. Dobro, oko 6 mjeseci radite na monografiji. Jeste li došli do nekih podataka, saznanja koja baš nisu dostupna javnosti? Pa i vi sami možda ste došli do nekih novih spoznaja. Je li bilo toga? Da, bilo je toga. Želimo se zahvaliti i Središnjem vojnom arhivu Ministarstva obrane koji nam je stavio na raspolaganje kompletan ratni arhiv 5. gardijske brigade. Mi smo oko 400 registratora, herbarija i sve ostale ratne dokumentacije koja je iznosila oko 71,5 dužni metar registratora u arhivi, gdje je više od 10.000 dokumenata pregledavali i tražili
Ono što je nama bitno, ono što mi pričamo među sobom, gdje je kultura sjećanja svih nas, da nađemo potvrdu u službenom dokumentu i da možemo reći iz naše kulture sjećanja da tako je bilo toga dana na toj lokaciji. Uz sve to izdvojili smo i određene dokumente koji su bili klasificirani tih ratnih godina. Sada su oni za potrebe izrade monografije deklasificirani zbog odmaka vremena, tako da ćemo određene navode iz tih dokumenata deklasifikacijom sada po prvi puta moći koristiti i prvi puta će biti da se deklasificirani dokument može navoditi u monografiji 5. brigade, što će dati na jednoj kvaliteti i na jednom boljem sadržaju koji ćemo imati kao uspomenu za sve nas. Je li bilo isto nekih novih saznanja koji je zapravo točan datum osnutka 5. gardijske? Točno. Mi smo do sada imali odluku ministra obrane Ante Kotromanića iz 2013. godine dan 5. brigade kao 5. listopada. Da je osnovana 5. listopada 1992. godine. Istraživanjem pronašli smo originalnu odluku ministra obrane Gojka Šuška da je 5. gardijska brigada, odnosno da je 204. preimenovana u 5. gardijsku brigadu dana 28. rujna 1992. godine. Na temelju toga saznanja uputili smo zamolbu ministru obrane gospodinu Mariju Banožiću, da u skladu sa novim saznanjima i originalnim dokumentom ministra obrane promijeni raniju odluku ministra obrane iz 2013. godine od gospodina Ante Kotromanovića i promijeni datum osnutka 5. brigade 28. rujna umjesto dosadašnjeg 5. listopada. Dobro, evo, zato i postoje dokumenti originalni koji onda i zato i služe na kraju krajeva, a zato i monografija koja će dati stvarni prikaz. Možemo kratko proći, vrijeme nam brzo prolazi sadržajno. Svakako da će u taj dio ući i taj nekakav geografski položaj i specifičnosti ove brigade. Nakon uvoda monografije, za sve monografije uvod je radio gospodin Ante Nadzor iz Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata u svim monografijama iz ove edicije, pa će on napraviti uvod i za našu monografiju. Nakon toga je poglavlje domicilno područje brigade, gdje imamo geografsko-demografska obilježja prostora, to je područje Zapadnog Srijema i Slavonije, gdje ćemo zamoliti da svoje učešće da Institut Ivo Pilar, podružnica iz Vukovara. Pomoći će nam doktor znanosti Dražen Živić, koji će obraditi taj dio, ali na temelju odluke Vlade Republike Hrvatske o ratnoj šteti, da ćemo sada i u javni prostor koje su bile ratne štete na ovome prostoru. Tako da ćemo uz to domicilno područje brigade imati prvi puta jedan sveobuhvatni pristup mirnodopskog razmještaja brigade sa tim geopolitičkim, geostrateškim, demografskim i prikazom ratne štete, gdje ćemo popisati sve mirnodopske lokacije naše brigade, gdje ćemo imati poglavlje osnivanje, ustrojavanje i kako su bili odjeli zapovjedništva brigade, gdje ćemo staviti prvo zapovjednika brigade, našeg jednog jedinog ratnog zapovjednika 5. gardijske brigade, general bojnika u mirovini Ivana Kapulara. I na to možemo biti također ponosni, jer sve druge brigade su imale nekoliko zapovjednika u ratno vrijeme. 5. gardijska brigada imala samo jednog ratnog zapovjednika od 1992. godine do 1997. Isto tako spomenit ćemo sve odjele zapovjedništva, povjesnice svih postrojbi koje su bile, spomenit ćemo ratni put po vremenu od vremena nastanka brigade od svih ratišta, od našeg prvog angažiranja u vojno-redarstvenoj operaciji Maslenica, na našim svim drugim aktivnostima koje su bili
u obrambenoj operaciji Husar na obrani Županjske Posavine i u istočnoj Slavoniji, do svih naših angažiranja, kako u ranije spomenuto i zimi 94. u Bljesku, ali u sudjelovanju u obrambenim operacijama kada je bila operacija i Bljesak i Oluja, u operacijama i Zid i Feniks, kad je jedan dio bio brigade u napadnoj operaciji Bljesak, jedan dio je bio u obrambenoj operaciji na području istočno-slavonskog bojišta, a kada je bila vojno-redarstvena operacija, također ćemo spomenuti koji dijelovi brigade su sudjelovali iz 5. gardijske vojno-redarstvene operacije Oluja, a glavni dio brigade je bio da brani hrvatski prostok na istoku u slučaju možebitne napadne operacije od strane našeg protivnika koji je tada bio ispred nas. Nećemo zaboraviti ni kulturu sjećanja. Dobro, taj ćemo dio nakon kratke pauze. Evo, možemo, gospodo brigadiri, se kratko odmoriti uz reklamne poruke, jer ovo je zanimljivi dio gdje ćemo svakako još posebno pozvati sve pripadnike. Poštovani gledatelji, vraćamo se za koji trenutak. Vina uz sve što volite. Iločki podrumi. Izrađena od aluminija renomiranih svjetskih proizvođača, Euterm aluminijska vrata su nepogrešivi spoj vrhunske kvalitete i modernog dizajna. Euterm. Za lovačke zanimacije i gastronomske uživancije, lovački i planinarski domovi Hrvatskih šuma. Poštovani gledatelji Presice, ostanite s nama i u drugom dijelu. Govorimo o izradi monografije 5. gardijske brigade. Ovo je doista jedan zahtjevan posao i cilj nam je zapravo uključiti što više pripadnika ove vrlo popularne, vrlo, da tako kažem, brigade na koju smo vrlo ponosni, ne samo mi Slavonci, nego i cijela Hrvatska. Ostanite s nama još do kraja emisije. Brigadir Kožić, kao čelnik ovog stožera, vi ste sada spomenuli evo vojne operacije u kojima smo sudjelovali. Ja sam sad rekla da smo mi ponosni, ne samo Slavonci, jer je peta evo doista dala veliki doprinos u gotovo svim vojnim operacijama oslobađanja hrvatskog dijela. Da. Od samoga osnutka i preuzimanja zone odgovornosti na istočno-slavonskom bojištu, i kolega ranije spomenuo, čuvali smo i granicu na rijeci Savi. Prvo veće borbeno angažiranje brigade bilo je u vojno-redarstvenoj operaciji Maslenica, gdje smo bili od veljače do srpnja 1993. godine. Tada se jedan dio brigade vraća u Slavoniju, a jedan dio brigade odlazi prema južnom bojištu. Nakon angažiranja na južnom bojištu, u zonama interesa zbornog područja Mostar i zbornog područja Tomislavgrad, vraćamo se također nazad gdje provodimo operaciju Husar. To je obrambena operacija na području istočne Slavonije. Težišno je bila provedena između autoceste i rijeke Save na području Županjske Posavine. Provodi se borbeno usredotočena obuka i priprema za završnu operaciju u Domovinskom ratu, gdje smo prvo bili otišli u operaciju Zima 94, sudjelovali u operaciji Ljeto 95 sa jednim dijelom snaga, vratili se, dali značajan doprinos u vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak, bili sudjelovali sa dijelom, manjim dijelom snaga 5. brigade u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, ali bili u obrambenim operacijama i Feniks i Zid na Slavoniji. Također, pripremali se i za borbeno oslobađanje istočne Slavonije da bismo i nakon službenog datuma završetka Domovinskog rata imali i borbene zadaće u akciji Vlak 97, kada smo osiguravali dolazak prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana vlak za Vukovar, kako je poznato u javnosti, ali i čuvali hrvatsku prevlaku sa borbenom zadaćom 1998. godine. Tako da od istočne Slavonije do Prevlake i područja gdje je bila potrebna angažiranje radi
zone interesa radi spašavanja hrvatskog naroda, da, bili smo i tamo i na to smo ponosni i to ćemo sa posebnim značajem istaći. Bili smo tamo, čuvali smo interes, čuvali smo sve ono što je bilo potrebno da se spasi hrvatski narod za vrijeme tih ratnih zbivanja. Gospodine Matanoviću, ali istovremeno, dakle, pripadnici PETE su bili na raznim bojištima diljem domovine, ali istovremeno dio vas je bio tu i čuvali ste ovo područje koje je bilo, evo, isto tako dijelom okupirano. Dakle, crte bojišnice ste čuvali. To, evo, možda je manje poznato javnosti. Nažalost, bilo je stradanje dok su možda cijela javnost bila fokusirana, ne znam, na Oluju ili na Bljesak istovremeno. Nije bilo mirno na ovim dijelovima gdje ste vi bili u Slavoniji. Tako je. Odmor 5. gardijske brigade u području razmještaja gdje smo bili smješteni nije bio u vojarni, nego je bio maltene na crti bojišta. Tako da smo mi u odmoru sa terena držali crtu bojišta i pomagali našim domobranskim postrojbama u istočnoj Slavoniji, primjerice u Komletincima, ili u zapadnoj Slavoniji u Novoj Gradiški. Znači, mi smo držali crtu dok su jedan dio postrojbe dok se nalazio na ratištu. Ja moram napomenuti za operaciju Maslenica da pored naših prijatelja iz 3. gardijske brigade koji su helikopterskim desantom prebačeni iz Slavonije, odnosno iz Zagreba, na zadarsko područje i 5. gardijska brigada je također helikopterskim desantom prebačena u Zadar i 5. gardijska brigada u vremenu od 11. veljače 1993. godine do 15. srpnja 1993. godine ima 11 poginulih pripadnika u operaciji Maslenica. Nakon operacije Maslenica 5. gardijska brigada brani interese hrvatskog naroda gdje god se on nalazio. U Uskoplju 5. gardijska brigada je imala dragovoljačke skupine koji su odlazili braniti hrvatski narod. U Uskoplju imamo 19 poginulih pripadnika. U Mostaru imamo 11 poginulih pripadnika. Na Livanjskom bojištu imamo 7 poginulih pripadnika. U operaciji Bljesak naših je 9 pripadnika poginulo na zapadnoslavonskom ratištu. Međutim, moramo reći da je jedan pripadnik 5. gardijske brigade poginuo u istočnoj Slavoniji. Znači, poručnik Marko Mujan je poginuo na crti bojišta u Komletincima. Tako da hrvatska javnost mora znati da pored borbenih aktivnosti koje se provodile u oslobađanju zapadne Slavonije, bilo je žrtava i u istočnoj Slavoniji gdje je poginuo pripadnik 5. gardijske brigade. Što znači da mira zapravo nije bilo i da ste uvijek bili spremni i da nije bilo odmora, kako ste vi rekli. Vratimo se monografiji. Spomenuli ste kulturu sjećanja. Evo, koji dio monografije će obuhvatiti i na koji način upravo tu kulturu sjećanja? Tko je taj ko će moći dati neko svoje svjedočanstvo? Na koji način ste to zamislili? Na različite načine. Imaćemo posebno poglavlje objave u medijima iz toga vremena. Ono gdje imamo najviše objava u medijima su Hrvatska vojna glasila, hrvatski vojnik koji je pratio ratni put 5. gardijske brigade. Ali isto tako objave u medijima bili su i na lokalnoj razini. Osnutkom Vinkovačke televizije vi i vaša kuća ste također pratili naš ratni put, dolazili u vojarnu Bosut, uzimali intervjue i bili sa nama od samog dana vašeg osnutka, na čemu smo vam zahvalni za taj dio medijskog praćenja. Isto tako imali smo priloge na TV o 5. brigadi, imali smo publikacije iz toga vremena koje su bili. U sve te objave u medijima koje smo imali, bit će posebno poglavlje i kultura sjećanja. U toj kulturi sjećanja čuvati ćemo uspomenu na 5. brigadu da se za sve poginule pripadnike koji su spomenuti zna gdje su spomen obilježja, da se zna gdje imamo komemoracije i poštujemo njihovu žrtvu iz Domovinskog rata, da se zna koji su to ostali oblici obilježavanja. Primjera možemo sada svi znati da je most
kod Svilaja na rijeci Savi dobio ime 5. gardijske brigade. Da je Hrvatska pošta bila izdala poštansku marku 5. gardijske brigade. Da se kroz udrugu veterana 5. gardijske brigade štuje kultura sjećanja. Da kroz sve te komemoracije imamo i razne obljetnice koje ćemo navesti. Ali isto tako ćemo imati posebno poglavlje sjećanja sudionika, gdje ćemo od naših ratnih pripadnika uzeti intervjue, osobna svjedočanstva i ono što je značajno da i naš ratni pripadnik i vojnik može dati svoj doprinos monografiji, gdje u svu dokumentaciju iz Središnjeg vojnog arhiva Ministarstva obrane ćemo zapisati i kako je to bilo sa našim ratnim pripadnicima. U sve to imat ćemo popis svih poginulih i svih ostalih koji su stradali u 5. gardijskoj brigadi, tako da ćemo na kraju u svu tu literaturu koju budemo koristili svima dati do znanja gdje smo bili, kako poštujemo današnji ratni put, kako čuvamo uspomenu i kakva nam je kultura sjećanja u jednom sveobuhvatnom pristupu, da ništa od toga ne bude zaboravljeno, a da bude javno svima dostupno i da ono što je naša najveća želja, da svaki ratni pripadnik 5. gardijske brigade, kada bude izdana ova monografija, poželi je imati u svome domu za svoju obitelj. Evo, mi smo na samom kraju emisije, pa možemo dati neku zaključnu riječ gospodine Matanoviću. Krenut ćemo od vas sada. Što smo možda zaboravili, što je još važno za javnost i za sve one koji nas slušaju da se uključe i daju svoj doprinos? Prije svega želim se zahvaliti Plavoj televiziji što nas je pozvala uopće da mi predstavimo našu monografiju. Želim ovom prilikom... Zajedno u ratu, zajedno u miru. Ovom prilikom želim pozvati sve svoje ratne prijatelje iz 5. gardijske brigade koji se još uvijek nisu uključili bilo fotografijama, bilo osobnim svjedočanstvima da se uključe, jer svi ratni zapovjednici sastavljaju ratni put svoje postrojbe i mogu se uključiti djelotvorno u kvalitetnu izradu ove monografije. I kao što je rekao malo prije brigadir Kožić, da svi budemo ponosni na svoj ratni put i da naša djeca, naši unuci znaju gdje smo bili i što smo doprinijeli za interese hrvatskog naroda. Da, lijepo ste to rekli, gospodine Kožiću. Evo, isto vaša završna riječ. Vrijeme stvarno brzo proleti, ali bit ću još prigode. Zahvalni na odlukama ministra obrane gospodina Marija Banožića da je donesena politička odluka da se nakon što se sve monografije napisane, da je došlo vrijeme da i mi napišemo našu monografiju. Zahvalni na odazivu svih pripadnika ratnog zapovjedništva 5. gardijske brigade i ratnih zapovjednika koji su prihvatili da napišu nešto o svojim postrojbama, o svome ratnom putu i povjesnicama postrojbi. Ali i poziv svim ratnim pripadnicima da smo javni, transparentni, otvoreni i svima dostupni kada imamo mjesečno okupljanje, kada preuzimamo materijale, da su svi pozvani i da svi mogu dati svoj osobni doprinos. Za kraj, hvala i vama što, kako ste malo prije rekli, zajedno u ratu, zajedno u miru. Pratite naša nastojanja da i kroz ovaj medijski prostor možemo doći do svakog pripadnika, jer najveći broj pripadnika je područje koje pokriva vaša lokalna televizija, i da možemo jednog dana reći napisali smo za povijest put pobjednika 5. gardijske brigade, naših slavonskih sokolova, ali da ne zaboravim za kraj, nastali smo od vukovarskih veterana koji su premjerovani u 5. brigadu i ovaj prostor, domicilno područje istočno-slavonskog brojišta do zapadne Slavonije neće biti zaboravljen, imati će monografiju koja će biti u svim osnovnim i srednjim školama, koja će biti u svim knjižnicama u Republici Hrvatskoj, da ostane trajan spomen, uspomena i ponos na ratni put svih slavonskih sokolova.
Hvala lijepa, to ste stvarno lijepo rekli. Zahvaljujem vam za sudjelovanje u emisiji. Želim vam puno uspjeha u radu, u završetku ove monografije, pa evo sa željom naravno da ju predstavimo onda kada ona izađe i kako se to popularno kaže, ugleda svjetlo dana. Još jednom poziv svim pripadnicima 5. gardijske brigade koji, vjerujem, ne žive samo na području Hrvatskog istoka, nego diljem Lijepe naše i koji će ovo gledati, neka se jave svojim ratnim zapovjednicima ili evo ovdje prisutnim brigadirima, ali ako žele, naći će oni put do sudjelovanja i doprinosa monografiji. Hvala vam, gospodo, još jednom puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama i vašoj televiziji. Hvala vama i vašoj televiziji. I pozdrav svim slavonskim sokolovima, ma gdje bili. Ma gdje bili, naravno, ima ih i hvala Bogu da ih ima. Hvala vam lijepo, poštovani gledatelji, vama svima koji ste bili zajedno s nama u ovoj presici. Sljedećeg tjedna ponovno smo zajedno u isto vrijeme. Poštovanje.